sudac dade znak da poleti crni pak. Krmi cijelo klizalište, zigzag Medveščak. Da ne bude igre grube, prije tek me skinem sube. Ipak imam dobar lijek, čekam te na bodiček. Dakle, informacije sve netočne, pristojnost na podu, način katastrofa nedemokracije. Ovako, ja mislim da ova rasprava malo slična rasprava iz Gulivorih putovanja, znate na što mislim. You have been here many times. Because I still nine months prime minister. After that short period of the time, yes, you did a lot of things. Very short period. Can we shake hands, please? I think we can. Yes, of course we can. Thank you. Follow me. Yes, follow me. Thank you. Pa mene samo zanima, hoću li ja imati pravo uvesti auto iz Njemačke bez plaćanja carine? Cijeli život nekaj moram. Moraš u školu iti, moraš se udati, moraš roditi, moraš na posao iti, moraš kuhati, a sad pak moram u tu Europu. E baš zato kaj moram, ne bum. We are very happy that Croatia will become the 28th member state of the European Union. Finally, you will belong to our European family. 30-35 kažu neki ljudi je euroskeptika. No oni nemaju jakog vođu ili neku skupinu koja ih predstavlja, heterogena skupina, zapravo vi ne znate s kim komunicirate s ove druge strane ili znate. Što se nas tiče, mislim da trebamo, moramo i jesmo spremni sudjelovati u raspravi sa svakim ko želi raspravljati o toj temi. Da li je vlada onda spremna i financirati euroskeptike u njihovoj kampanji protiv Europske unije? Vi ne možete ljudima, pojavi se neko i kaže ja sam protiv ulaska Hrvatske u Europsku uniju, dajte mi novac da organiziram kampanju. Ko si ti, zašto? Dakle, mora biti neka procedura. Ali bez obzira na to, apsolutno svako od ministara u vladi nadalje je spreman sudjelovati u javnim raspravama sa euroskeptikom na bilo kojem mediju. Hrvatska danas nije zemlja dovoljnog znanja, no uvjeren sam da će nam članstvo u Europskoj uniji na ovom području donijeti samo koristi. U Europi isti zakon važi, reci se mi državu ne laži. Halo.
O čemu pričaš? Pa kad uđemo u EU, možeš studirati i na Marsu. Međutim, mene to podsjeća i na jednu drugu priču koju mi je Andrej Nikolidis ispričao, odnosno jedan vic. Nema više tog. Bez povoda. Ja se zapravo bojim da će nama Evropska unija donijeti pad standarda. Šta su mi stranih ljudi? Dosta mi je majčinih gostiju. Zima fraj! Zima fraj! Habo zima liš? Guten Morgen! Guten Abend, das Essen ist fertig! Dosta mi ove kuće. Ove kuće vas gledaju. Ništa više neće biti isto. Isti ti lud. I to bi si dobro. I da neće. Ulaskom u Europsku uniju takva se mogućnost definitivno otklanja. Ne ulazak Hrvatske u Europsku uniju činio bi takav scenarij mogućim. Odlično. Ustrebali, imat ću gdje. Bojim se da bi u Europi ostali bez potpore. Na pristupanju Hrvatske Europskoj uniji radim već više od 10 godina. Ne činim to zato što bih kao političar imao u tome neki poseban interes, već zato što sam uvjeren da je članstvo u Europskoj uniji velika prilika za Hrvatsku. Siguran sam da će naše sudjelovanje u stvaranju europskih propisa... Ako neko zna, pa to su onda Švicarci! I zato nemojmo propustiti ovu šansu da postanemo dio civiliziranog svijeta. E, znači i razvijene i nezavisne zemlje. Onda EU stvarno nije EU. Hrvatska je puno postigla u svojih 20 godina samostalnosti i ja sam na to iznimno ponosan. Che ogni estate io vado in vacanza in Croazia. Hanno un mare meraviglioso e la gente il cibo non è... Čuj, daj promijeni tu kravatu, ne možeš takav. Jel to diktat iz Brisela ili možda ima mjesta i za pregovore? No istovremeno ćemo kao članica Europske unije dodatno zaštititi pojedine društvene skupine kao što su osobe s invaliditetom, dugotrajno nezaposleni, umirovljenici, žene i mladi. Uvjerena sam da Hrvatska može uspjeti i bez EU. Zato insieme unite unite Europe. Excuse me, are you the Urich family from Croatia? Yes, that's us. I'm terribly sorry to inform you that your flight has been cancelled. But our airline company is going to provide you with overnight accommodation. And you also have the right to claim your expenses. Evo, klinci, Berlin čeka samo nas. Vi uopće nemate pojma koliko ste vi sretni. Kad sam ja bila mala, ja sam mogla samo sanjati ovo.
God. Oh. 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 I can't open my eyes, but I love it. A onda! A onda!